Kade životno osiguranje je jedna od najmlađih tvrtki unutar Kade grupe. Kade grupa je jedna od najvećih slovenskih financijskih institucija koja je svoje poslovanje počela u 90. godinama u području investicijskih fondova. Međutim, zadnjih nekoliko godina sve veći fokus unutar grupe daje se na životna osiguranja, pa tako operacije životnih osiguranja. Kade grupe postoje naravno u matičnoj Sloveniji, ali isto tako Bugarskoj, Rumunjskoj, Ukrajini, Hrvatskoj, Češkoj, Slovačkoj. Tako da je doista u zadnjih nekoliko godina dan jedan fokus na životno osiguranje. Mi smo istodobno jedan od najmlađih, ako ne i najmlađi, osiguratelj na hrvatskom osigurateljnom tržištu. Ono što nas čini na neki način posebnim je upravo to što smo fokusirani na životno osiguranje. Čak što više, fokusirani smo na jedan specifičan oblik životnih osiguranja, takozvane fond police, police u kojima se novac, dakle premija naših ugovaratelja, osiguranika, ulaže u investicijske fondove i tako na dugi rok daje ljudima ipak veće prinose nego kroz klasično životno osiguranje. Godine na hrvatsko tržište i evo doista smo polučili već vrlo dobar uspjeh. Četiri puta smo nadmašili svoje originalne planove. Neki će reći možda su vam planovi bili premali, ali mi smo u svakom slučaju zadovoljni s onim što smo do sada postigli i usprkos svim problemima s kojima se suočava Hrvatska i hrvatski ljudi, smatramo da su životna osiguranja i fond police, pa i u ovoj krizi, jedan način, oblik dugoročne disciplinirane štednje gdje čovjek doista može na dobar način, da tako kažem, uvjetno rečeno potrošiti svoj novac. Naše ciljano tržište su obitelji s djecom, prosječne hrvatske obitelji. Dakle, mi nismo ovdje došli da prodajemo godišnje 100 polica hrvatskoj eliti, iako i za njih imamo proizvode. Ali naš ciljani market su prosječne hrvatske obitelji. Sad kad smo to tako baš rekli, imamo pravo isto tako i razmišljati o tome da i glas o nama, glas o Kade Life-u, za koje će trebati naravno neko vrijeme da stigne, nećemo širiti toliko iz Zagreba prema malim sredinama, nekako razmišljamo o tome da taj glas iz malih sredina upravo dođe u Zagreb. Vođeni time, ali i entuzijazmom organizatora Ivanečkog malonogometnog turnira, Kade Life životno osiguranje po prvi puta postaje glavnim pokroviteljom. Mi smo doista, evo ja se to usudim reći, to prepoznali. Prije svega zato što smatramo da upravo na entuzijazmu se dobre stvari mogu raditi i nama kao ipak široj društvenoj zajednici, kako se to kaže, u Hrvatskoj takav entuzijazam treba na puno polja, ne samo na malonogometnim turnirima ili životnim osiguranjima, treba nam doista na puno polja i mislim da je to način kako ćemo ići dalje i biti prosperitetni. Stoga vidimo se u Ivancu na 26. otvorenom zimskom turniru u malom nogometu KD Life Cup Ivanec 2009.